Što se tiče samog dnevnog reda sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, još uvijek nije usvojen, evo čekamo na usvajanje. Ja ću kazati da je skoro sat vremena oduzela rasprava na inicijativu opozicije, odnosno prijedlog opozicije da se u dnevni red uvrsti tačka i kada je riječ o strukturi vlasništva nad Univerzitetskim kliničkim centrom u Tuzli, odnosno da li Univerzitetskim kliničkim centrom treba da upravlja kanton ili i dalje da ostane učešće i federalne vlade. Iz pozicije smo mogli čuti da će u julu biti održana tematska sjednica na ovo pitanje, te su kazali da to može čekati do tada, pa evo vidjet ćemo da li će biti na dnevnom redu. Što se tiče same hitne sjednice i predloženog dnevnog reda, prije svega informacija o sigurnosti u školama, sa osvrtom na školu Lukavac grad na dešavanja, podsjetit ću da je u ovoj školi nedavno bivši učenik škole iz vatrenog oružja nanio teške povrede nastavniku engleskog jezika. Također ću podsjetiti da je vlada Tuzlanskog kantona jučer usvojila i predložila mjere koje danas treba da potvrdi Skupština Tuzlanskog kantona. Neke od mjera su uniformisanje učenika, zabrana korištenja mobitela, testiranje na narkotička sredstva, jer iz MUP-a ističu da su imali iz jedne škole prijavu na sumnje o upotrebi narkotičkih sredstava u toj obrazovnoj ustanovi. Zatim tu je i moratorij na izdavanje dozvola za korištenje vatrenog oružja i taj prijedlog bi trebao evo da traje do kraja ove godine. Biće imenovana i radna grupa koju će sačinjavati sve relevantne institucije i ustanove, odnosno njihovi predstavnici, kako bi se ukazalo na nedostatke u samom procesu obrazovanja, odnosno sigurnosti u obrazovnim ustanovama. Također, jedan od prijedloga je izmjena zakona koji se tiču maloljetnika koji počine krivična djela. Vidjet ćemo evo šta će dalje biti na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona, a osim ovoga na dnevnom redu je informacija o stanju nakon poplava i klizišta koje su nedavno zahvatile Tuzlanski kanton i podsjetit ću da je trenutna procijenjena šteta za općine iznosi oko 18 miliona konvertibilnih maraka i kako su kazali iz vlade, budžet Tuzlanskog kantona ne može to pokriti, očekuju pomoć i sa federalnih nivoa vlasti. Također tu su i izmjene zakona o budžetu Tuzlanskog kantona s ciljem odobrenja sredstava za nastale štete u poplavama i klizištima u proteklom periodu. Mi ostajemo ovdje i dalje i vidjet ćemo evo kako će se dalje odvijati situacija u Skupštini Tuzlanskog kantona.